Inicijativa Vratite Magnoliju je ovdje danas napravila malu akciju pod nazivom Ne ponovilo se, izađite na izbore, kojom podsjećamo na 3 godine od kako su iščupali Magnoliju sa Trga žrtava fašizma i tim činom su zapravo započeti radovi na uređenju ovog prostora, odnosno okoliša Meštrovićevog paviljona. Samo uređenje, a i sve radnje koje su prethodile tom uređenju bile su izvedene potpuno netransparentno, bez sudjelovanja javnosti, bez sudjelovanja struke i zapravo je ovo mjesto, a i Magnolije su postale simbolom lošeg upravljanja ovim gradom i javnim prostorom. Zato podsjećamo javnost na sve ove radnje koje su se ovdje dešavale. Ponavljamo, ne ponovilo se i pozivamo sve građanke i građane da izađu na izbore jer sad imamo šansu promijeniti strukturu vlasti u gradu Zagrebu, promijeniti loše upravljanje i konačno pružiti gradu Zagrebu zaokret, onaj nužan i potreban zaokret kakav Zagreb zapravo zaslužuje.